Dobar vam dan. Danas ćemo o dvije teme, vrlo aktualne, koje su nas pogodile zadnjih dana. Prva su dvije izgubljene utakmice u završnici svjetskog prvenstva u rukometu u Parizu. Naravno, izgubljene utakmice hrvatske reprezentacije, a trebale su biti izgubljene nekih drugih reprezentacija, ali Bože moj, što bi rekao Željko Babić, mi smo djeca svjetlosti i tako je Bog htio. Druga je Davis Cup u Osijeku, prvo kolo novog kruga. Davis Cupa izvanredna priredba je trebala biti spektakl. Jaki Španjolci nam dolaze, trebao je i Rafael Nadal doći. Sad posljednje informacije govore da on ipak neće nastupiti. Ne znam hoće li uopće doći, ali nastupiti izgleda uistinu neće. Međutim, procijenili su s obzirom na prijavljenu B ekipu Hrvatske da takav format igrača nije nužan da bi Španjolci prošli u drugo kolo, a Rafo je očito umoran još od nastupa na Australian Openu gdje je s Federerom igrao finale. Kako ne bi bio umoran kad je Marin Čilić umoran još od drugog kola u kojem je ispao, a onda Rafo tek ima razloga biti umoran pa odustati od nastupa u Osijeku kad posao mogu obaviti i njegovi suigrači koji su također vrlo visoko plasirani na ljestvici najboljih tenisača. I bit će čudo, kao što su kolege novinari napisali, ako osvojimo jedan bod u tom meču. Sa mnom u studiju dvoje kvalificiranih sugovornika, kolegica Ivana Lijović iz Glasa Slavonije, dobar dan. Dobar dan. I Darko Dumančić, naš gradski pročelnik odjela za sport. Dobar dan i vama. Dobar dan, malo ste me unaprijedili. Nego kako? Voditelj Osijek. Znači nije pročelnik, nego voditelj. Korak do. Dobro, pa hvala. Ja nekako uvijek gledam u budućnost, pa onda. Onda molim i kolege da poprave ovo pročelnik u voditelj. Dakle, Ivani ćemo dati onda kao dami prvoj. Više ste pisali o tenisu nego o rukometu. Pa ja ne bih o rukometu, tu imamo kolegu u redakciji dobro, koji je stručnjak za to, ja bih eto u tenisu. Ovako, kao, ne utvaram se da sam stručnjak, ali kao osoba zainteresirana za sport, sigurno ste gledali, pratili kao i svi mi. Naravno. Završnicu svjetskog prvenstva. Naravno, teško je biti pametan, teško je bilo šta god reći sada poslije toga. Bili smo korak do srebrne medalje, imali smo je onako 70% u džepu. Da je ušao taj Horvatov sedmerac, da smo ušli u finale, vjerojatno ne bi sada bilo priče o ovim stvarima, o izborniku, o smjenama, o tome šta smo propustili, šta nismo osvojili, a mogli smo. Međutim, presudila je ta jedna lopta, nismo ušli u polufinale. Norveški vratar je obranio taj sedmerac. Dogodi se, to je sport, jedna lopta puno toga znači. U produžecima smo pukli, trebalo se odmoriti i skupiti za utakmicu za treće mjesto, za broncu. Sjajno smo krenuli, 40 minuta igrali fantastično, imali plus 8, imali sve u svojim rukama. I onda se dogodilo nešto što se ne događa često. Čak ni u rukometu. Izgubili smo tu utakmicu, vraćamo se kao četvrti. Možda da nam je neko prije svjetskog prvenstva ponudio to četvrto mjesto, rekli bi sve ok. Ali ne na ovaj način, sve ok. Reprezentacija je dosta promijenjena, nije bilo tu nekih startera. Suočili smo se s nekim ozljedama. Duvnjak, naš glavni igrač, je bio potpuno umoran, slomljen, iako Dule kad treba uvijek potegne, uvijek je pravi. Međutim, izgubiti u 40. minuti, voditi 8 razlike, izgubiti utakmicu je nešto što je stvarno treba naći odgovore za to i sad pitati se ko je kriv i kako je vođena utakmica i šta je se dogodilo. Teško je reći sada, nažalost. Veselin Vujović, izbornik Slovenije, priznao je nakon slijetanja na plesu da se plašio u onim trenucima kad smo još vodili 4-5 golova prednosti, da Babić ne zamijeni, naš Željko Babić, naš izbornik, da ne zamijeni 3-4 iscrpljena igrača sa 3-4 svježa igrača. Dakle, bolje 3-4 svježa koji nisu
razvikani, koji nisu zvijezde, nego 3-4 iscrpljena koji jesu zvijezde, ali više ne mogu sjajiti na terenu. Je li to bio propust našeg izbornika? Da. Rekla je Ivana da nije upućena u rukomet, da ne bi baš rukometa sve gotovo rekla što je trebalo reći o toj utakmici i onome kako smo došli do polufinala i kako smo prošli. Ako želite o ovome izjavi Vujovića u tom dijelu utakmice, neskromno ću reći i sam nešto, eto, koliko se razumijem u sport, i sam sam zazivao da izbornik u tim trenucima uvede pokoju rezervu, dječke koji nisu imali priliku toliko igrati. Vjerujem da bi oni voljom i snagom i svojim, svojim tim angažmanom unijeli toliko žara, jer dečki koji su iznijeli teret cijelog prvenstva doista bili potrošeni. Da, oni su sigurno se noge ovako radili na klupi. E sad nam je lako to govoriti, znate onu staru izreku, da je lako biti general poslije bitke. Ja bih radije pričao o tome ko je zaslužen da smo ušli u polufinale, da smo sa jednom smjenom generacija napravili veliki rezultat, a ne tražio krivca. Krivac u sportu se mora naći kada se ne ostvari rezultat u ovom času kad se mogao. To će po svemu sudeći biti izbornik. Sutra je sjednica Upravnog odbora Hrvatskog rukometnog saveza i neslužbeno se najavlja njegova smjena. Međutim, mislim da je ipak napravljen velik rezultat, da su dečki odigrali veliko prvenstvo i javnost se za čas okrene, tako je to u sportu, tanka je ta linija. Da, Ivana je rekla, jedan udarac je praktički presudio, da je ta lopta prošla. Jedan sedmerac i priča je drugačija. Da je lopta prošla, imali bi najmanje srebro i tada bismo stvarno izgubiti od Francuza nije, kako god da smo izgubili, nije neočekivano. Ali eto, jedan udarac je sve okrenuo naopako. Mislim, kad smo kod tog jednog udarca, gledao sam više izvođenja Horvatovih sedmeraca i gotovo svaki on puca na isti način. Prvi udarac kao fol, onda iz drugog puca i to puca u pravilu u visini lijevog kuka, nastojeći da loptu proturi između noge i ruke. I neko koga je malo više pratio je to mogao i očekivati od njega, tako da je braniti to mjesto davalo velike izglede golmanu za obranu udarca. To je rekao i sam norveški golman da je pratio, naravno da je pratio, proučavao sve protivničke igrače za sljedeću utakmicu. On je pretpostavio, budući on većinu udaraca izvodi tako, da bi mogao tako izvesti, ali u tom je biti, i to mi je suština velikih i golmana, a i igrača, da u zadnji tren promijeni svoju odluku, mjesto u koje će šutirati. On je ocijenio u tom času da će to biti najbolje. On nije pogriješio, golman je obranio. To je sport, to je tako. Da, čini se da ima veliku tremu, jer naravno, mislim, kad tko ne bi imao, pucaš sve. Svi koji su izvodili sedmerac, šesterac, jedanesterac, slobodna bacanje na školskom prvenstvu, znaju da to, nije, to, da to nije baš jednostavno. A kamoli kad u polufinalu svjetskog prvenstva, kad je već istekla utakmica, znači tremu, taj odlučuje se pobjednik. Da. Da, svakako mu nije to bilo nije bio ovako. Obični sedmerac. Nije bio obični sedmerac u bilo kojoj utakmici. Zlaja ih je toliko izveo tijekom karijere i u klubu i u reprezentaciji. Pogađao, promašivo, ali ovaj imao najveću težinu. Nažalost, baš toga je promašio. I koga smatrate odgovornim za ovo što nismo? Ok, kad se sve podvuče crta, četvrto mjesto je odličan rezultat. Međutim, imali smo zvijezde pod prstima, mogli smo osvojiti puno više. Medalja nam je bila praktički na pladnju, nismo je uzeli svojom krivicom. Sad krivica ili nesreća, kako god to tumaču, onaj prvi obranjeni udarac je mogao biti pitanje sreće, nesreće, ali 8 golova prednosti 20 minuta prije kraja, to više nije bila sreće, nesreće, to je bila nečija odgovornost. Pa tražili mi odgovornost ili proglašavali sad tko je kriv, tko nije kriv. Očigledno je izborni kriv i on će platiti taj ceh. Čekamo sutra i odluku, po svemu sudeći, Babić odlazi s klupe. Netko tko Babića i dečke puno bolje pozna od nas ovdje, nas čeka na telefonu. Pozdravljam Anu Guć-Kocmut.
sportsku psihologinju, mentalnu trenericu koja se mnogo bavila psihološkim stanjem rukometaša, putovala je i na olimpijadu, skrbila je i o pripremi nekih naših olimpijaca, pa i našeg Osjećanina Ivana Horvata. Gospođo Kocmut, dobar dan. Dobar dan i vama, lijepi pozdrav svima koji nas prate i htjela bih se odmah na početku zahvaliti na pozivu na emisiju i na prilici da popričamo za ovu temu. Posebno eto na Osječkoj televiziji jer ste i sami potječete iz Osijeka. Tako je, ja sam rođena Osječanka, tamo sam provela prekrasnih 19 godina života, u nekom trenutku otišla u Zagreb na studij i evo put me naveo da sam ovdje i ostala. Kada smo se dogovarali za emisiju, rekli ste da bi po vašem mišljenju najveća greška bila smjena trenutačnog vodstva rukometne reprezentacije. Dakle, s trenerom će vjerojatno otići i njegovi najbliži suradnici. Ako ode sutra, a sve su najave da će se to i dogoditi, možete li to obrazložiti? Tako je, kada smo razgovarali o svemu što se dogodilo na zadnjem prvenstvu, na svjetskom prvenstvu u Francuskoj, spomenula sam vam zapravo da je moj kolega i vlasnik tvrtke u kojoj radim, Igor Čerenšek, psiholog koji je po prvi put uključen u rad jedne reprezentacije kao punopravni član stožera. I to rukometna reprezentacija, što samo po sebi kaže da je to velika stvar i kaže da je ta reprezentacija sa koordinatorom gospodinom Balićem prva koja je uključila i taj jedan segment mentalne pripreme kao punopravni u cijeli proces rada i vidi se da su oni dugoročno htjeli zapravo ostvariti odlične rezultate. Cilj za ovo prvenstvo bio je stvoriti ekipu, bio je stvoriti jedan stožer koji nas može izgurati i zapravo dovesti do nekakvih rezultata na europskom prvenstvu koje će se sljedeće godine odviti u Hrvatskoj. Ali ciljevi su se tijekom prvenstva znatno pomaknuli naprijed. Ispričavam se, nisam čula. Govorili ste o cilju koji je bio uoči odlaska na svjetsko prvenstvo, ali tijekom prvenstva smo ciljeve pomaknuli naprijed. Tako je, to je klasična greška koja se u sportu nažalost često događa, to je da tijekom nekakvog perioda za kojeg smo postavili jasne ciljeve, se ciljevi i očekivanja mijenjaju, samim tim dolazi do frustracije, što je zapravo i slučaj što se dogodilo zapravo i u ovom prvenstvu. Nakon toga se često razmišlja o tome da se smijeni vodstvo koje u principu sve ciljeve ostvarilo kakve su bili postavljene na početku, a to je još jedna klasična greška koju činimo, a to je da ne dopuštamo timu da odradi posao do kraja. Već se govori o povratku Line Červara na čelo reprezentacije. Neki su mi rekli da popriličnu zaslugu ili odgovornost za to ima i konstelacija na vlasti. Dakle, HDZ je opet na vlasti, Červar je njihov, kako bih rekao, poklonik ili njihov čovjek i to jedno s drugim ide. Dođe HDZ na vlast, Červar dolazi na čelo reprezentacije. Ima li nekakve politike u izboru Željka Babića koji je trenutačno izbornik? Pa gledajte, politika je oko nas i sa nama u svim porama života. Ja ne mogu kategorički reći da ima niti da nema, ali iskreno mislim da to čak u ovom trenutku niti nije problem. Ono što je problem i što možemo povezati s politikom je da se često način rješavanja problema sličan poduzima i u drugim nekim segmentima kao što su naše javne tvrtke ili javni život općenito. Dakle, s promjenom vlasti mijenjaju se ministarstva, vodstva ministarstava, razni uredi i slično, što zapravo stopira neke velike projekte koji bi dugoročno mogli donijeti uspjeh i prosperitet naše zemlje. Jedan od dobrih slučajeva za to ili primjera za to vam je i školski kurikulum koji je zapravo zbog promjena vlasti i zbog špekulacija oko promjena vlasti doveo do toga da se taj projekt ukida. Tako da i to vam je jedna zgodna referenca, jer sport nije ništa nego ogledalo života, to vam je jedna zgodna referenca gdje u principu zbog nekakvih promjena na višoj sferi ili kako vi kažete u politici dovode do promjena u nekakvim projektima koji bi zapravo trebali nadživjeti sve promjene u politici. Da, slično je sa kurikularnom reformom, na primjer. Što znači tako prečesto mijenjanje trenera za kompaktnost ekipe? Pa to vam znači zapravo da nema kontinuiteta rada, da se ti igrači moraju zapravo prilagođavati i novom timu i novom stožeru svaki put, što otežava zapravo njihov put ka uspjehu.
Jer vi imate situaciju da onda na početku svakih priprema se zapravo igrači privikavaju na novo nastale uvjete i mi im samim tim otežavamo, a ne olakšavamo im nužno njihov napredak. Mi sada imamo situaciju u rukometu da smo stvorili jednu jaku reprezentaciju, dečke koji stoje i dišu jedne za druge, koji pružaju podršku jedne drugima i koji su zapravo nakon dugo vremena odigrali turnir od početka do kraja ulažući svaki gram u svaku utakmicu. Moje mišljenje kao psihologa i kao nekog ko te dečke i dobro pozna da ako to idemo mijenjati, mi zapravo činimo jako loše za tu reprezentaciju i bilo kakav uspjeh koji se dogodi nakon toga na Europskom prvenstvu, niti će se jednoznačno moći povezati sa promjenom vodstva, jer vremena će biti premalo da se to učini, a u riziku smo da bi cijela priča mogla zapravo uspjeh i otežati. Da, zvao sam i Antu Kostelića, našeg ponajboljeg trenera ili najuspješnijeg trenera u Hrvatskoj. Čuli smo se, pa jedno 40 minuta smo razgovarali, otprilike na Sljemenu ima nekakav trening. I nije baš bio voljan nastupati, ali mi je svašta ispričao, neke stvari je rekao da ne govorim javno, ali neke je rekao da ih i smijem reći. On je poznat i kao rukometni trener, trenirao je najuspješniju osječku rukometnu reprezentaciju grada praktički, ili kako se zvao taj rukometni klub Osijek. Jer kad je Kaja Ileš igrala to, krajem 70-ih, početkom 80-ih, i on dvije stvari je zamjerio izborniku Željku Babiću. Rekao je za sebe prvo da je on iznimno predani vjernik. Gotovo bi samog sebe nazvao Isusovac, jezuit. I kaže, ali ga jako smeta kad izbornik Babić zasluge za nekakve uspjehe u utakmicama pripisuje Bogorodici, ne znam, Bistričkoj, Međugorskoj, Gospi iz Međugorja, Bogu i tako, kaže da to nema veze s Bogom, da je to isključivo zasluga njegovih momaka i njegovog tima, a da Bog ne bira rukometni tim niti odlučuje tko će pobjeđivati. Drugo što zamjera izborniku Babiću, što je tijekom utakmice prečesto mijenjao vratare i što je ostavljao gol bez nadzora, omogućujući sedmog igrača u napadu, pa onda smo to platili nekoliko puta primljenim golom protiv Španjolaca, primjerice. I da bi on da je on čak razmišljao kad bi imao tu moć, on bi došao u jednom trenu i Babića pozvao na stranu i rekao mu da napusti dvoranu. A kao svoj ideal trenerski je rekao da bi volio cijelu utakmicu odraditi leđima okrenutim prema igralištu, što bi značilo da je tako dobro pripremio momča da ih ne mora ni gledati, a kamoli intervenirati. Dakle, eto, slikoviti Ante Kostelić, vrlo zanimljiv sugovornik, ali neke stvari ne bi rekao, kaže javno, pa onda bolje ništa. Možete to komentirati? Naravno, gospodin Kostelić sigurno dokazao da je jedan od vrhunskih trenera. Treneri međusobno, kao u svakoj struci, zapravo uvijek traže određenu vrstu kritike prema svojim kolegama, što mislim da svi radimo, i mi psiholozi jedni prema drugima smo najčešće najviše kritični i to mi je u redu, znate, kritika zapravo često može potaknuti čovjeka da pronađe prostor za napredak. Ali ono što bi samo htjela ja prokomentirati je da gospodin Babić, s kojim i osobno zajedno sa kolegom Igorom surađujem 2 godine, pomažemo mu zapravo u izgradnji nekakvih sposobnosti koje bi njega učinili boljim kao trenera. Mogu reći i iz prve ruke da gospodin Babić jako puno polaže na svoj tim i na razvoj sposobnosti i kvaliteta svakog igrača i itekako je svjestan njihovog doprinosa cijelom uspjehu. No ono što također Željko zapravo često radi je da spominje svoju vjeru u toj situaciji kad se obraća medijima. E sad, tu smo u riziku zapravo što onda kao opažači vidimo nešto što se zove u psihologiji prvi dojam. Mi stječemo prvi dojam o osobi koju zapravo ne poznamo, a i ne možemo suditi o njegovom radu zato što nismo uključeni i ne znamo zapravo na koji način on ima odnos sa dečkima, sa ekipom i na koji način on taj odnos i taj njihov trud uvažava. Dakle, moramo to uzeti samo kao prvi dojam i uzeti u vjerojatnost da smo možda u krivu. Kad bi tako malo se kritički osvrnili, onda bi malo teže osuđivali Željka.
prema tome, jel, prema tome kako je on religijski orijentiran ili nije. Druga stvar je te njegove taktičke odluke u utakmici s kojima se ja ili vi ne moramo složiti. Poznata je činjenica da su Hrvati najbolji izbornici i da svi pred televizorom puno bolje reagiraju nego kad su na klupi. Ono što on je ili nije pogriješio je stvar da struka analizira, i to je upravo ono o čemu sam pričala malo prije, da bi se trebalo analizirati, razmisliti o tome kakve su greške počinjene na turniru, bile one taktičke, tehničke, kondicijske ili mentalne prirode, pronaći prostor za napredak i ići ka tome da zapravo i te gospodin Babić i svi ti dečki budu još bolji za ovaj sljedeći turnir koji nas čeka. Da. Evo, to je moje neko mišljenje. Kako se na igrače može odraziti izjava njihovog trenera i izbornika kad pred medijima zasluge za pobjedu u polufinalu pripisuje činjenici da je za tim molilo puno ljudi, a zasluge za pobjedu nad Poljskom, nad onom čudesnom pobjedom nad Poljacima na prošlom Europskom prvenstvu pripisuje gospi iz Međugorja. Nije li to oduzimanje zasluge tim igračima i njihovom trudu na pobjedi? To se može činiti kao takvim ako gledamo opet jednodimenzionalno i uzimamo samo izjave za medije kao relevantan faktor, ali ti igrači svog izbornika puno bolje poznaju, s njim redovito imaju i individualne i grupne sastanke na kojima oni imaju priliku ostvariti jedan malo dublji odnos s njim, tako da oni su s njim povezani i podržavaju ga, u to sam 100% uvjerena, zato što nikad čvršće i nikad s većim angažmanom naša reprezentacija nije odigrala turnir kao ovaj koji je upravo za nama. I evo za kraj, samo kako komentirate ovaj nagli pad u 40. minuti ili 41. minuti utakmice sa Slovencima, kada se počela rapidno topiti prednost od 8 golova. I kada smo na kraju izgubili s golom prednosti, praktički u tih zadnjih 19 minuta je bilo 15-6 za Slovence. Pa evo, ja ću sada referirati se na svoje bogato iskustvo u radu sa sportašima i odmahnut ću se od same psihologije u ovom trenutku. Dakle, ono što se dogodilo je to da su naši dečki utakmicu ranije, znači utakmicu sa Španjolcima koja je trajala 70 minuta, bila iznimno obimna. No, Norvežanima, je li tako? Sa Norvežanima, pardon, isisala svaki gram njihove energije iz njih zato što su vjerovali da su vrijedni finala i nisu taktički pristupili, nisu sa rezervom ušli u utakmicu, niti jedan od igrača, i tu su se maksimalno potrošili. Nakon toga vrlo brzo je došla utakmica sa Slovenijom gdje su oni zapravo pokazali svoju kvalitetu, igrali čvrsto i da su uspjeli odigrati na tom kondicijskom nivou do kraja. Ja sam sigurna da bi mi danas slavili ekipu koja ima broncu u džepu, no ono što se dogodio se jednostavno jedan pad u energiji. Oni su i dalje i bili motivirani, htjeli biti angažirani, ali nije išlo. Ja to često znam usporediti sa životom, pa evo mogu vam reći priliku od prije par dana kada sam silom pokušavala podići kauč koji sam netom prije kupila u jednom trgovačkom lancu. Koliko god da sam ja htjela, nisam uspjela, tako da neke stvari jednostavno nekad ne možemo odraditi, koliko god da ih želimo odraditi. To su pitanja neka koja se treba sada stručni stožer postaviti, cijelo vodstvo Hrvatskog rukometnog saveza, kako i na koji način odgajati mlade igrače, kako bi ulagali više u sebe individualno, u svoju kondicijsku spremu, isto tako i u neke druge vidove aspekte pripreme, kako bi bili bolji u svim mogućim situacijama, pa i u situacijama turnira, koji su nehumani i koji, kao evo ovo svjetsko prvenstvo, vas mogu dovesti u situaciju da vi u manje od 24 sata odigrate dvije jake utakmice, što je zapravo neprihvatljivo, jel? Niko nema snage za to. Da smo imali možda nekakve drugačije odluke u smislu taktike i tako dalje, moglo je biti dobro, ali to je sve ono šta bi bilo kad bi bilo. O tome ne treba razgovarati, treba razgovarati o tome što mi možemo učiniti da u sljedećoj takvoj ili sličnoj situaciji do takvih zapravo nedaća ne dođe. Da, evo, sjetio sam se još jednog detalja, pa vas samo još to molim. Vidjeli smo, mnogi od nas su vidjeli način na koji su Hrvati slavili. Pa molim i režiju da mi pokaže onaj prvi prilog, tri smo izabrali s YouTube-a, kako su Hrvati slavili ulazak u polufinale, poprilično eksplicitno. Bio je to
Bilo je to ne samo veselje, bila je to euforija. Kao da smo postigli sve što smo mogli i kao da smo se emocionalno ispraznili. Tim proslavama smo kao pokazali to je to što smo htjeli, a sad za ono dalje, premda su u utakmici s Norveškom pokazali da imaju itekako dovoljno srca za još jednu pobjedu, dok se Slovenci tu puno diskretniji. Kako vi to kao psihologinja, imali tu nešto, neke razlike u mentalitetu ili u nekakvoj disciplini prema onome što nas još čeka? Itekako ima razlika u mentalitetu. Ja ne bi brkala... Imamo još snimaka. Mentalitet sa disciplinom ne bi brkala, s obzirom da nas Slovence ne samo da razvoja granica, nas razvoja zapravo velika razlika u našim mentalitetima. Slovenci su više umjereni, mi smo više skloni ovom nekakvom načinu slavlja koji je srčaniji i tu su dečki bili autentični. No što se tiče discipline, dakle nakon što ta snimka završava, nakon što su oni došli u hotel, otišli su spavati, zaista su dali sve od sebe da se odmore i pripreme za sljedeću utakmicu, koja je bila još jedna u nizu teških utakmica koje oni moraju odraditi bez obzira na svoje fizičko ili psihičko stanje u tom trenutku. Dakle, oni su zaista napravili sve što su mogli. Plan koji je postavljen prije početka prvenstva je debelo ispunjen. Ja bih se htjela ovim putem zahvaliti cijeloj reprezentaciji, svim dečkima i svim članovima stožera na čelu sa gospodinom Babićem na sjajno određenom putu. Da. Evo, hvala vam lijepo na uključenju i na ovim informacijama i razmišljanjima. Mi idemo dalje. Darko, evo imamo još i slovensku reprezentaciju, čisto da možemo povući tu usporedbu bez ikakvih prejudiciranja. Činjenice da je u pitanju različit mentalitet. Ne može se reći ko je manje veseo. Vjerojatno su podjednako veseli jedni i drugi što su ušli u polufinale. Ni jednima i drugima je to bio cilj koji su željeli ostvariti. Ali vidimo, puno suzdržanije u proslavu u slovenskom autobusu. Činjenica je da smo mi igrali, ako se ne varam, 18. polufinale velikih svjetskih evropskih natjecanja, olimpijskih igara, Slovenci, ako se ne varam, drugo. Tako da su oni imali znači, još više razloga za veselje. Zašto bi mi kopirali slovenski način? Mi smo Hrvati, mi se veselimo, igramo na naš način. Ovoga puta je taj način možda zakazao u tom času, a možda i ovo o čem smo malo prije čuli, jedno nebulazno raspored odigravanja dvije takve utakmice unutar 24 sata, što je... Da, čak i tenisači imaju pravo na dan odmora. Ne samo na teret, nego i na krimen Svjetskoj rukometnoj federaciji. Imali smo iskustva organizacije s njima u svjetskog prvenstva u Osijeku, znamo kako funkcionira sustav i znamo da se domaćinu može napraviti u rasporedu donekle bolji raspored, da ima više dana za odmor, da igra u gradu u kojem želi. Međutim, ovo što je napravljeno ovog puta, posebno nakon ovako teške utakmice i produžetaka je, i svega. Tako je vrlo, blago ću reći, nekorektno. I naši se dečki doista nisu mogli odmoriti. Ja ne sumnjam da je naš tim, evo i sad smo čuli, angažirajući psihologa, napravio sve da se tim podigne, da se euforija stiša, da se rekuperiraju koliko je god to moguće. Ali tako ispalo, sve se svodi opet na jedan sedmjerac. Hrvatski rukometni savez treba reći je li ovo neuspjeh ili uspjeh. Ako je to neuspjeh, onda neko treba snositi odgovornost. Ako je to uspjeh, nekoga treba nagraditi. A mi smo skloni inače vrlo lako dizati na pijedestal i slaviti ne samo u sportu, nego i u drugim javnim djelatnostima određene. Opet je pitanje konteksta, što bi rekli. Ako gledamo iz pozicije odlaska na svjetsko prvenstvo, onda je to uspjeh. Ako gledamo iz pozicije 40. minute utakmice za broncu, onda je neuspjeh. Opet kaže, neko bi trebalo reći li to uspjeh ili neuspjeh. Za mene je to ipak uspjeh, ali ostaje žal što nismo mogli napraviti. Iako mi kaže Ante Kostelić, kaže pa oni nijednu utakmicu u stvari nisu onako sigurno nadmoćno dobili, da su cijelu utakmicu vodili i povećavali prednost. Svaka utakmica je bila, može na obu stranu, može na onu stranu, ali nam se to posrećilo i sa Španjolcima gol prednosti i... Da, ali evo možemo se onda vratiti na prošlogodišnje Europsko prvenstvo u nogometu. Portugal nijednu utakmicu nije dobio na nadmoćan način, ali je postao europski prvak i piše se da je europski prvak.
To je to. Ne, niko od tebe ne traži da ti dobiješ na nadmoćan način, nego da pobjediš. Ko danas? To su sve, to je evropske ruko, evropske ove reprezentacije s kojima smo igrali. To su sve dosta jake reprezentacije evropske rukometne, kao što znamo. Osim onaj prvi dio. Tako je, onaj prvi dio. Tek se, tek se poslije počinje računati od osmine finala. Mi smo dobili jednu Španjolsku, možemo reći da je to jedina prava pobjeda tamo sa Španjolcima. Da. Čekamo još Brunu Šimlešu na telefonu, pisca i sociologa. On je naime na Facebooku napisao kako Hrvatskoj umjesto Željka Babića treba novi izbornik koji će istinski poznavati rukomet, a ne baviti se gospodinim rasporedom. Kaže, dečkima treba čestitati jer su se borili dok god su imali snage, a Repki treba izbornik koji će bolje poznavati rukomet nego što poznaje gospodin raspored. Neki od fanova njegove Facebook stranice su to protumačili kao protuvjerski, protukatolički govor i okrenuli se od te stranice, kako se to kaže, ne dislocirali se s nje, nego odlogirali. Da. No evo, Bruno Šimleša je s druge strane telefonske veze. Dobar dan. Dobar dan, drago mi da se čujemo. Evo, pojasnili ste malo taj odnos. Stotinjak ljudi vam je otišlo sa statusa Facebook prijatelja, uvrijeđeni što su shvatili vašu kritiku izborniku Babiću, što se više bavi onostranim nego ovozemaljskim u komentiranju ovih rukometnih uspjeha. Oni su to shvatili kao napad na svoju vjeru. Pa eto, onima koji još možda imaju neke dvojbe oko toga, molim vas da to pojasnite. Pa ja mislim da naravno svatko ima pravo raditi što god hoće, pa mislim čak, ja ću reći nešto neuobičajeno što se vjerojatno ne očekuje od mene. Dakle, ja smatram da gospodin Babić ima pravo govoriti o onome što on vjeruje. Da li on govori pretjerano i u situacijama koje možda nisu primjerene, to je na svakome od nas da odluči, ali ja mislim da on ima pravo govoriti da je vjernik i da on smatra da mu je Gospa ili Bog pomogla u određenim situacijama. Dakle, ja nemam problema s time što on govori. Ja imam problema što je on u nekoliko navrata, kada su rukometaši pobjeđivali, Bogu dao zasluge za tu pobjedu, a kada su rukometaši gubili, njih okrivljavao za taj poraz. To se isto dogodilo i sada. Dakle, pobjeda protiv Španjolaca je bila Božja pobjeda, gubitak kod Slovenaca u ovoj zadnjoj tekmi, ova nevjerojatna razbor situacije, je bio kriv njihov umor. Dakle, nije krivio sebe, nije u trenucima kada se utakmica lomila, on razmišljao koga treba zamijeniti, ne do Bog pozvati time out, ne do Bog šta napraviti s momčadi, on je vjerojatno molio. I sad, ja nemam problema sa vjernicima i ja sam sam vjernik. Nemam problema s ljudima koji mole, ali nikako se ne mogu složiti s time da Bog odlučuje što će se nama događati u životu. Dakle, imam dojam da nas vjera može osnažiti, da nam može dati osjećaj smislenosti, da možemo dobiti neku novu dimenziju života, ali nemam dojam da se Bog petlja u svakodnevnu situaciju, a pogotovo nemam dojam da navija za jednu rukometnu momčad, a protiv druge rukometne momčadi. Dakle, cijela ta situacija da je sve jedno što mi radimo, jer će onako biti onako kako Bog odlučuje, meni je to apsurdno. I sad, ja mogu iznijeti taj stav, nekome se to bude svidjelo, nekome ne bude, ali ono, valjda smo u 2017. došli do toga da možemo nekako civilizirano razgovarati o toga. Da, eto, neki su vas dislajkali, drugi će vas vjerojatno lajkat kad podvučete crtu. Bit ćete opet tu negdje, što kad je u pitanju broj fanova vaše Facebook stranice. Pa lako, pustimo sad broj fanova. Dakle, broj fanova, ok, to su nekakve brojke i one nešto znače, ali dakle, jedno je kad se nekome ne sviđa ono što ja kažem i to je sasvim u redu. Drugo je kad se zbog toga što mu se to ne sviđa prozove apsolutno svime, dakle od Hitlera do Ave Karabatić. Nema koju uvredu nisam dobio, evo sad je baš prije 15 minuta stigla zadnja upravo iz Osijeka, da sam ateistički ološ. Zato što očigledno nisam po standardima nekih ljudi i moja vjera je drugačija nego što je vjera nekih drugih ljudi, jer ja eto smatram da nam je Bog dao slobodnu volju, baš zato što nas poštuje i da u našoj slobodnoj volji ovisi što će nam se događati. Uglavnom, u redu je da neko kaže ne slažem se s tobom, da ide u uvredu i da toga kao da ima ideju da brani Boga, a vrijeđa nekog drugog, e to stvarno nije korektno, nije ljudski, ni od njih kao ljudi, ni od njih kao vjernika. S druge strane, takve reakcije su ipak bila manjina. Kako su brojni mediji prenijeli te moje ideje i kako je sve poteklo
kolumne za Jutarnji koju pišem petkom, gdje sam prvi put iznio te ideje. Dakle, jako puno ljudi se javilo iz cijele Hrvatske, cijele regije, koji podržavaju prvo da netko otvoreno govori svoje stavove, drugo da doista kritizira, ali bez govora mržnje. Dakle, meni je suludo da se bilo koja kritika doživi automatski kao uvrede, kao govor mržnje. To je samo kritika, to je samo mišljenje i možemo se na kraju krajeva složiti da se ne složimo i ne moramo ići u osobne napade i ne moramo ići tako nisko, a to je pogotovo nisko kad dolazi iz usta vjernika koji bi trebali, a ono, trebali bi imati, ne znam, milosrđa, suosjećanja, ljubavi prema i bližnjima i onima koji su možda malo dalje bližnji. I više tolerancije prema onima koji ne misle kao i oni. Da, i tolerancija ne znači da nam se sve sviđa. Tolerancija ne znači da se mi slažemo sa svima. Tolerancija znači poštujem tvoje pravo na drugačije mišljenje. Ne sviđa mi se, ali poštujem da imaš pravo na to. Mm-hmm. Dakle, ja se smatram tolerantnom osobom, ali neće mi se sve sviđati što čujem i vidim. Biti tolerantan ne znači biti bez mozga. Da. Ne znači biti slijep, ne znači ne vidjeti ništa oko sebe, nego samo poštivati da drugi ljudi mogu imati drugačija mišljenja. I to je definicija tolerancije. Da, hvala vam lijepa na pojašnjenju i na uključenju emisiju. Sretno. Živjeli. A evo, idemo sad pod kraj emisije prema onomu što dolazi. Kad dođe, još ćemo više vjerojatno o tomu. Zgodna mi je bila ova stranica Glasa Slavonije s prekriženima Bornom Ćorićem i Marinom Čilićem. Lijep znak za ružnu stvarnost da nam neće doći u Osijek. Ivana je dosta o tom upisala i komentara i izvještaja. Svi smo razočarani. B ekipa će se suprotstaviti jako Španjolskoj. Šanse su nam praktički nikakve. Teoretske. Nikakve. Ni teoretske. Nikakve. Nažalost, trebalo je to biti jedan ovako veliki sportski događaj, mislim najveći u ovoj godini. Prvo kolo svjetske skupine Davis Cupa, jaka Španjolska, sve idealno, Borna Ćorić, Marin Čilić da predvode Hrvatsku. Ivan Dodik. Ivan Dodik, ne više, jer Ivan Dodik je na vrijeme rekao, dečki, ove godine neću. Mogao je, njega nema ga kako kriviti, dečko je se izjasnio na vrijeme. Znali smo na čemu smo s njim. Međutim, sve što je trebalo biti lijepo, doista razočaranja. Danas smo dobili još jedan onako šamar, očekivan, po meni sasvim očekivan. Iz Melburna je Rafael Nadal se javio i kazao da ne dolazi u Osijek, što je sasvim normalno. Dečko je već sa ozljedom, sa nekim problemima s ozljedom, ne možemo reći baš da je ozljeđen. Evo, koljeno šteka već godinama. Tako je, odigrao je 2 tjedna iscrpljujuća finale protiv svog najvećeg rivala Federera, izgubio 5 setova. Vidio je da u Osijeku u stvari ni ne treba pomoći suigračima, jer Agut i društvo lako mogu dobiti ovu našu B postavu. Tako da ne dolazi ni Nadal, jer nakon što su Čilić i Ćorić otkazali, onak tješili smo se, barem ćemo vidjeti Nadala. Pa nek dođe, ne mora ni igrati, ali nek je u Osijeku. Međutim, i to je propalo. I doista, dobili smo jedno veliko razočaranje. Jesu li prevareni oni koji su kupili ulaznice? Pa mi se sad svi pitamo ko nas je prevario, ko nas je nasamario. Pa je, ljudi su kupili ulaznice da gledaju jedno, dobijaju nešto sasvim drugo. Prevareni su. Nama su se javljali ljudi, ali mogu vratiti ulaznice. I moramo znati koliko je Osijek. Osijek je, Davis Cup se vraća u Osijek nakon 20 godina. Prije 20 godina u dvorani Zrinjevac je igrao se susret Hrvatska-Maroko. To je bila Afrička zona, nije bila svjetska skupina. Maroko je Maroko, ali Španjolska je Španjolska. Čekali smo nešto veliko. Ulaznice su se prodale za par sati. One su krenulo točno u podne u prodaju u 8 sati navečer. Više nije bilo ni jednog paketa ulaznica preko interneta. Znači, ne u slobodnoj prodaji, jer mi imamo ljudi koji još ne znaju kupovati protiv preko interneta. Ne usude se. Međutim, sve je planulo I naravno da se ljudi osjećaju nasamareno. Mi se pitamo ko je kriv. Krivi su nam sad i Čilić i Ćorić i HTS i Željko Krajan i sve. Možemo se pitati, ali i stvarnost je tu. Met se mora odigrati. Prema Ćoriću je učinjena svojevrsna nepravda kada nije uvršten u ekipu za finale. Pa sad to kako ko gleda. Ja sam baš sinoć. Dečki su došli jučer u Osijek i sinoć sam pričala sa Željkom Krajanom, koji je ponovno pojasnio, nije to bila samo njegova odluka, pričamo o finalu protiv Argentine lani u studenom, da izostavi Bornu Ćorića iz sastava.
On je se naravno savjetovao sa liječnicima, da su liječnici dali bilo kakav postotak šanse da Bornino koljeno, jer se on oporavljao nakon operacija koljena, može izdržati meč u 2 sata, a da ne kažemo šta je Davis Cup. Davis Cup se igra na 3 dobivena seta. Njega bi Kran vjerojatno stavio u sastav. I ja sam bila mišljenja da Čorić treba biti u sastavu za finale zbog svega onoga što je napravio da bi mi došli do tog finala. Željko Kran je odlučio jedno, s tom odlukom se on i dan danas nosi, ali mislim da Borna Čorić je neupitno naša teniska budućnost, dečko koji će nas voditi u Davis Cupu, ako nastavi se karijera ići ovim tijekom, a ne vidim zašto ne bi. Međutim, mislim da Borna Čorić ne igra za Krajana, mislim da igra za Hrvatsku i da sa 20 godina nema pravo postavljati uvjete tko će igrat, kako će igrat, ko će biti u stvari izbornik, jer i sve ovo što je javno, postoji uvijek neka druga priča u teniskim krugovima iza kulisa, što bi se reklo, da. I neke odluke se pravdaju. Žao mi je, jer i Borna Čorić i Marin Čilić su poslali otkaze uz objašnjenje ozljeda i umor, ali to ih ne sprječava da igraju na turniru u Francuskoj koji počinje dan nakon susreta Hrvatska-Španjolska. Jako mi je žao. Očito su pokazali što im je važnije. Da, tenis je biznis. U tenisu više nema emocija. Ono kad neko kaže nije mi jasno da ne želi igrati za reprezentaciju, ja shvaćam da je njima jako teško. Pa ne mora u tenisu biti emocija, ali bar su to ljudi kojima nije strano razmetati se domoljubljem, isticati ljubav prema domovini, odanost, užitak i čast što se igra za interese domovine. Pa kao i svi, domoljublje je poželjno nekada i kad nam odgovara, onda smo mi svi veliki Hrvati i sve bi dali za tu Hrvatsku. Kad nam ne odgovara, onda smo malo manji Hrvati, ali dogodilo se što se dogodilo, krivaca ima puno, svi se mi sad pitamo da je Kran ošao s klupe, možda bi Čorić igrao jer Čorić je postavio uvijek dok je Kran na klupi, ja neću igrat. Da je HTS možda više napravio neke pritiske, možda bi Čilić došao. Mislim, sad je puno pitanja, nema odgovora, možemo tražiti krivce, a činjenica je da će ta 4 dečka igrati u Osijeku, da je Kran doveo takav sastav i da ne, meč se mora održati. Darko, mogu li neki koji su najavili da neće nastupiti, predomisliti se pa u zadnji čas ipak uletiti u ekipu? Pa ja mislim da je lista za prijavu zaključena, možda Ivana to bolje ne, zna nego ja. Ne, postoji mogućnost. Kad je deadline prijave, mene bi to iskreno veselilo, što kažem se, nikad nije kasno za predomisliti se. Možda je to taktička varijanta da Nadal ne dođe? Ne, to sigurno nije. Pa onda ulete naši najjači. Izgledi su vrlo mali i meni je isto žao da smo dobili jedan meč Davis Cupa koji nije to što smo mi očekivali. Međutim, ja želim misliti, tako i je, da to još uvijek je velik sportski događaj za Osijek. Ovaj čas sam došao iz dvorane, dvorana je pripremljena, naši reprezentativci, naglašavam, hrvatska reprezentacija je u dvorani trenutno, trenira i karte su rasprodane, ja ne znam da će to ipak biti velik sportski događaj. Nažalost, igrači koji su otkazali su preuzeli određenu odgovornost na sebe. Oni moraju biti svjesni i posljedica koje će ta njihova odluka izazvati u javnosti njihovoj, pretpostavljam, karijere kad je pitanju Hrvatska Davis Cup reprezentacija. Naime, u sportu je sve mjerljivo, u sportu postoji hijerarhija i ne može jedan igrač, bilo koji, bilo 20 godina, 30 ili koliko je dao, uvjetovati tko će biti izborni. Zamislite situaciju, pričali smo rukometu malo prije, da Duvnjak ili bilo koji igrač određuje tko će biti izborni. Imali bi vjerojatno 6 izbornika sljedećeg. On ima obvezu prema svojoj reprezentaciji, prema svojoj zemlji, i dužnost postupati onako kako mu izbornik kaže, što god misli o njemu. Naravno, igrači igraju, izbornik trenira i bira, psiholog, vidjeli smo, radi na motivaciji, liječnik liječi. To je gledatelji navijaju. A mi objavljamo PP jer bez toga ne bi mogli. PP traje vrlo kratko, pola minute, poslije toga se možete i vi javiti, poštovani gledatelji. Bit će tu nekih 5-6 minuta za vaše javljanje.
400.022 je broj na kojem možete reći uživo u studiju što mislite na ove teme o kojima smo danas razgovarali. Izvolite prvi gledatelju, gledateljice. Dobar dan želim. Dobar dan. Pozdrav vašim gostima i vama i pitala bih vaše goste ovo. Je li gore to što su naši dečki u Francuskoj osvojili 4. mjesto i dali sve od sebe, ma kako to završilo sa 4. mjestom, ili ova situacija sa ovim umišljenim koji su otkazali igrati za svoju domovinu, a možda je to vezano i time što se taj meč ne održava u Zagrebu, Splitu ili nekom drugom gradu, nego nažalost našu ili njihovu u Slavoniji, odnosno u Osijeku. Hvala lijepo. Retoričko pitanje i malo teorije zavjere. Pa da, jedan moj kolega je odmah i rekao, Osijek je dobio Davis Cup zato što su znali da neće igrati najbolje. Ne bi išla tako daleko. Mislim da ti dečki ne bi igrali ni da se igrali ni u Splitu ni u Zagrebu. Čak Zagreb, mislim, kogod malo prati tenis, tenisači nisu oduševljeni Zagrebom igrati. To je, mislim, njihov uvijek onako zadnji nekako izbor. Ali da, puno je srčanije, ako je i Čilić umoran, treba je doći u Osijek pa izgubiti, ali nema veze, došao je u Osijek, nikomu ne bi zamjerio. Došao si, odigrao si, nisi mogao, umoran si, iscrpljen si, nisi pravi. Nešto što ali si došao. Od ove četvorice ne može ni odmoran. Sad kad smo već kod toga, Nadal je otkazao nastup i to je sasvim razumljivo i to je se moglo očekivati čim je došao do finala Australian Opena. Ali recimo Nadal je lani otišao u Indiju kad se Španjolska je pobijedila Indiju i vratila se u svjetsku skupinu. On je bio bolestan, nije otišao odmah na meč, međutim kad je vidio da bi tu moglo biti gusto, otišao iz Španjolske u Indiju da pomogne svojoj reprezentaciji. A to je jedan od najboljih tenisača u povijesti. Svih vremena, da. Halo, halo, izvolite. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Slušamo. Pa ja bih samo htio reći da ovi što neće igrat ne treba ih puno grditi. Da podsjetim, poslije svakog velikog uspjeha kad se dođe do finala, kad pogledamo i susjedne zemlje i sve, dođe do zasićenja psihičkog i to ne treba osuđivati ni malog Ćorića. Ima ovi dečki, igraju za reprezentaciju, igraju koji su tu, treba proći odneđe vrijeme da se stvori ekipa i mislim da to ne treba gledati toliko sad prozivati. Treba hvala tog Mektića ili ne znam sad stvarno koji igra malog Škugora i to sve. To će biti dobar meč, objektivno Španjolci su favoriti, događaj za Slavoniju, jer to je sam taj Davis Cup je događaj. Mislim da sad stvarno to malo preveličavamo, da sad mi tog malog Ćorića koji će nam trebati, možda bi trebali razgovarati da je trebao igrati Dodik 5. meč, a ne Kajlović, pa da se bori sa Del Bonisom i šta je, ali dobro, to sad nije bitno. Treba samo navijati i da bude sve u redu, da uzmem bod 2, treba proći opet 6. Normalno da je Krajan ostao. Zašto? Zato što je došao do finala Davis Cupa. I da su se novci podijelili i da je sve to sport. Argentina je izgubila u finalu 4 puta. Mi smo sad u polufinalu rukometa izgubili 4 puta. Sve je to sport i sve se to okreće. Pozdrav! Hvala lijepo. Gospodin je u pravu. Nema se tu šta dodati puno ni oduzeti. Gospodin je potpuno u pravu. Uspjeh je i 4. mjesto na svijetu, rukomet uspjeh i što je Osijek dobio Davis Cup. Naravno da mi kod našeg viđenja preteže ono što smo mogli, a mogli smo više od 4. i mogli smo imati bolju ekipu u Davis Cupu. I uvijek gledamo ono što već imamo, to zaboravljamo, potiskujemo. Tu se malo sada stvorila i frustracija koja je otišla u sport. Mi u Slavoniji smo, htjeli mi to priznati ili ne, frustrirani smo zbog toga što malo toga dobijamo, ne dobijamo A događaj. I kad dođe hrvatska nogometna reprezentacija ili rukometna, mi ne dobijamo ono A, nego dobijemo uvijek onako, i ako je to kvalifikacijska, slabija reprezentacija. A ovoga puta smo mogli dobiti nešto top. Hrvatska, Španjolska je med za finale Davis Cupa. Premda i ovo što imamo vrijedno pozornosti. Podsjećam da mi ove godine imamo top događaje u sportu, srećom. Ne samo Davis Cup, čeka nas Tour of Croatia, utrka kroz Hrvatsku sa startom iz Osijeka, čeka nas Svjetski gimnastički kup. Ništa ja ne kažem. Nas još jedan gledatelj na telefonu da nam ne ode. Halo, izvolite. Halo, ja vas pozdravljam.
Ja se ja inače bavio rukometom kao mlada. Ajde malo da se sada osvrnemo ponovo na te naše rukometaše. Ajde zato, kratko mi, samo jer u zadnjoj smo minuti. Gledajte ovako, pa već 3-4 predstava mi slušamo, pa mi smo umorni, pa mi smo umorni, pa ko vraga radite ako niste trenirali. Pa ajmo staviti paralelu sa Nadalom i sa tenisačima. Pa odigraju meč, pogledajte koliko je trajao ovaj finalni meč. Koliko je trajao? 5 setova, da. Pa koliko je? Pa 5 setova i računajte koliko je to sati, koliko je to prethodno, koliko od tih dana su odigrali 5 mečeva, pa da li oni nisu umorni? Pa nećete reći da valjda tenis nije naporan sport. Pa ne si uvijek, pa mi smo umorni, pa od čega ste umorni, brate mili, pripremali ste se, trebali ste doći pripremljeni. Ti pripremljeni onda osvojiti valjda tu i konačno i medalju. Pa neka, ja kažem, mislim uspjeh je to četvrto mjesto je, ali mislim, pod ovim okolnostima to je za mene čisti neuspjeh, razumijete? Mm-hmm. Nemojte stalo kukat, mi smo umorni, pa ja sam umoran, nisu i od posla, pa moram ići raditi. Da, razumijete? Hvala vam lijepa. Ništa, Bog živjeli. Eto, za kraj možda, Ivana. Pa ja ću za kraj reći, eto, ja ću se na Davis Cup doista o rukometu ne bi više. Dođite podržati te dečke, ljudi kupili ste ulaznice, da, ti dečki su došli u grad, trebaju osjetiti neku pozitivnu atmosferu, pozitivnu energiju, znaju oni sami da ne bi bilo tu, da su oni najbolji došli, ali meč se mora odigrati, meč se mora održati, pa idemo im dati podršku. Da. Apsolutno, slažem se s onim što je onaj gledatelj rekao, u pozitivnom tonu bi završio, dakle u Osijeku igra Hrvatska Davis Cup reprezentacija, dođemo ju podržati. Mm, svakako, hoćemo li pustiti još jednog gledatelja pa da završimo emisiju, halo? Dobar dan. Dobro večer, dobar dan, izvolite. Dobro večer. Kratko, najkraće moguće. Evo, pa ja bih se samo rekla da sam se začudila ovoj sportskoj psihologinji što ste ju potpisali, da je rekla da su izbornik naš, ono što je dao izjave, da su to izjave za medije. Pa zar su različite izjave za medije od realnosti? Jer ako gledate izjavu za mediju slovenskog izbornika, on je rekao, uzdam se u svoje igrače. A ne u Boga, da. Tako je, uzeš u svoje igrače, a ako se uzeš u Boga i ako ti je pobjedu na određenom ekipu, koja se isto uzela u Boga, vjerujem, donijela nečija molitva, za koju su se, za onu drugu se isto neko molio, onda si morao pobijediti. I ako se uzeš u samo tu molitvu, zašto si trenirao? Samo toliko, hvala. Da, tu se otvara sad čitav niz novih pitanja o kojima bismo mogli cijelu emisiju napraviti. Hvala vam, eto i na ovom javljanje što ste ovo uočili i iznijeli nam. Hvala vama što ste došli u emisiju. Hvala što ste nas pozvali. I vama, poštovani gledatelji, što ste ovo pratili. Ako ste pratili ste, a možda i niste. Znate kako je nekad Minimax u tupu govorio. Slušali ste, a možda i niste. Vidimo se sutra u isto vrijeme. Živjeli.